težak meč je iza nas. Definitivno ovo nije bila naša najbolja igra, ali sam stvarno ponosna na djevojke što su uspjele da se vrate posle dva seta zaostatka. Protivnice su imale dvije meč lopte i mi smo uspjele to da preokrenemo, tako da je ovo veliki bod za nas. Ono što nas čeka jesu kvalifikacije i sljedeće godine, ova utakmica kod nas, tako da se nadamo da ćemo se pokazati u boljem svjetlu i uzeti tri boda.